Kada je bivši izraelski premijer Šimon Perez kao izbjeglica htio doći u Palestinu, podnio je zahtjev za vizu. Na njoj je među ostalim potpisao i sljedeću rečenicu. Kunem se svemogućim Bogom da ću biti vjeran i odan vlasti Palestine. Da bi doseljenici na divljem zapadu Amerike bili sigurni, morali su istrijebiti domorodačko indijansko stanovništvo. Danas administracija tog američkog divljeg zapada pomaže doseljenicima u Palestinu da istrijebe neke nove indijance. U svjetlu šutnje ili otvorene potpore ubijanju Palestinaca i Palestine i pogled na Rusiju se mijenja. Svima postaje jasno da upućivanje na razum nije dovoljno. Svaka je zona siva ako se argumenti moraju zamijeniti oružjem. Hrvatska nije podržala rezoluciju UN-a za primirje u Gazi. Time je stala uz bok nemilosrdnog Netanjahua i njegovu krilaticu "Nema primirja, ovo je vrijeme za rat". Prema posljednjim izjavama članove Hamasa tražit će se među djecom i ženama ako treba i atomskom bombom. Svijet je na nogama. Diljem svijeta protesti su protiv istrebljenja jednog naroda. Razumni ljudi ne žele dopustiti da ono što je rađeno Židovima sada cionisti rade Palestincima. Europski sud za ljudska prava potvrdio je da u Bosni i Hercegovini žive građani. Što mislite, tko se bunio? U Sarajevu je netko jednu noć izgubio spomenik tvrtka prvog Kotromanića. Policiji su se kao vlasnici prava na ime tvrtka prvog Kotromanića javili odvjetnici nacija kojih u vrijeme tvrtka nije niti bilo. Sevdah je Sevdah. To su nedavno osjetili Medulin, Pula, Sisak i mnogi drugi hrvatski gradovi u kojima ova vrsta glazbe duše čini plemenitijima. Nakon što je odnio apsolutnu pobjedu na izborima za Vijeće Bošnjaka u Zagrebu, Armin Hodžić je izabran i za predsjednika Koordinacije Vijeća nacionalnih manjina grada Zagreba. Čestitke Arminu na njegovu putu. Tursko veleposlanstvo podsjetilo nas je ovih dana na jednog od najvećih svih vremena, Dželaludina Rumija. Bilo je prelijepo. Uskoro s novim podsjetnikom vidimo se.